90. poglavlje službe poput grmljavine. Održavši obećanje, William Branham je propovjedao svoje veće doktrinarne službe u Jeffersonville-u, njega je zajednica dovoljno voljela da su sjedili po dva, a nekad i tri sata propovjedanja na jednoj službi. Bill ne bi bio propovjedao toliko dugačke službe da nije snimao službe na kazete za buduće naraštaje. Osjećao je obvezu spremati duhovnu hranu. Vjerovao je da će je Bog distribuirati u odgovarajućoj sezoni prema svom sveobuhvatnom planu. U nedjelju ujutro 17. srpnja 1963. Bill je propovjedao optužnice. Otvorio je službu čitanjem 33. stiha iz Luke 23. I kad dođoše na mjesto zvano Golgota, ondje oni razapeše njega i one zločince, jednog s desna, a drugog s lijeva. Iz pročitanog uzeo je 4 riječi za tekst. Ondje oni razapeše njega. Ondje, na najsvetijem mjestu na svijetu, oni, najreligiozni ljudi na svijetu, razapeše najužasnija smrt na svijetu, njega, najsvetijeg čovjeka na svijetu. Kako se to moglo dogoditi? U dijelima 2.22-23 Petar je osudio svoju generaciju rekavši: ljudi Izraelci, čujte ove riječi. Isusa Nazarećanina, čovjeka kojeg vam je Bog potvrdio silnim dijelima, čudesima i znamenjima koje je Bog po njemu učinio među vama, kao što i sami znate. Njega, predanog po odlučenom naumu i predznanju Božijem, uhvatiste rukama bezakoničkim, razapeste i pogubiste. Povukavši paralelu između tog dana i danas, Bill rekao: ja iznosim optužnicu protiv današnjih crkava. Grešnika ne uključujem u to. Ovo govorim crkvi. Optužujem ovu generaciju za drugo razapeće Isusa Krista. Nemoguće, rekli biste. Isusa se ne može ponovno razapeti. Hebrejima 6.4-6 kaže da može. Doista je nemoguće one koji su jednom prosvjetljeni i koji su okusili dar nebeski te postali dionici Duha Svetog i okusili dobru riječ Božju i snage budućeg svijeta pa otpali, ponovno obnoviti na pokajanje kad sami razapinju Sina Božjeg i javno ga ruglu izlažu. Pogledajte što se dogodilo još u prvom stoljeću. Luka je rekao: ondje oni razapeše njega. Zašto je Jeruzalem bio najsvetije mjesto na svijetu? Tamo je bio hram i tamo je bio žrtvenik na kojem su svećenici leviti prinosili junce, jarce, janjce i golubove kao žrtve pokajnice za grijehe ljudi. Sjetite se biblijskog učenja o ovom. Postoji samo jedno mjesto gdje će Bog sresti štovatelje i to je ispod prolivene krvi nevine žrtve. Krv prirodnih janjaca bila je dobra do trenutka kad je Isus jaganjac Boži umro. U toj dragocjenoj sekundi to se promijenilo. Odmah je stari sustav zastario, a zamijenio ga je novi i živi put, vjera u krv uskrslog Sina Božjeg. Ipak su Židovi slijepo nastavili sa svojim starim sustavom nesvjesni promjene. Bill je rekao: crkve čine istu stvar danas. Od trenutka kad organizirana religija bude osuđena i bude dokazano da žrtvuje Kristovu riječ, od tada nadalje dolazi riječ i samo riječ. Na dan raspeća staro pashalno janje je završilo, a Krist je postao naše janje. A onog dana, kad denominacije razapnu riječ Božju i prihvate vjerovanja umjesto riječi, to je dan kad je riječ potpuno stupa na snagu. To se dogodilo nedavno. Mislio je prije 3 mjeseca tijekom otvaranja 7 pečata. Ondje oni razapeše njega. Tko su bili oni? Oni su bili najobučeniji biblijski učenici tog vremena. Ako je netko trebao znati drugačije, to su trebali biti farizeji, saduceji, svećenici i rabiji. Oni su bili kler tog vremena. Njihova dužnost je bila povesti ljude u istinu. Kakva kontradikcija! Tvrdili su da štuju Boga, a razapeli su samog Boga za kojeg su tvrdili da ga štuju. Zar se ista stvar ne događa danas? Propovjednici koji bi trebali biti bolje upućeni osuđuju riječ sa svojih propovjedaonica. Kažu: to je fanatizam, maknite se od toga. Na taj način oni razapinju Isusa Krista 1963. jednako su krivi kao i ljudi u Isusovom danu. Ondje oni razapeše njega. Najprije su mu se izrugivali i nasamo ga udarali. Svukli su svu odjeću s njega i objesili ga na križ kao javno poniženje. Bill je rekao: istu su stvar učinili danas sa svojim vjerovanjima. Svukli su dobrotu i odjeću evanđelja pokušavajući ga smjestiti u neko drugo doba i time su ga ponovno objesili na križ. Zašto su razapeli Isusa?
Ljubomora i predrasude naveli su ih na to. Razmotrite njegov sudski proces. Kakve su optužbe iznijeli protiv njega? Osudili su ga jer je prekršio sabat i zato što se pravio Bogom. On je bio Bog i prekršio je sabat jer je bio gospodar sabata. Tada su pronašli grešku u čovjeku koji je bio riječ. Sada nalaze grešku u riječi koja djeluje kroz čovjeka. Kako su učenici znali da je Isus bio Krist? Znali su jer su njegova djela dokazivala tko je. Ista stvar vrijedi sada. Bill je rekao, optužujemo ovu skupinu imenovanih propovjednika. Svojim denominacijskim vjerovanjima oni razapinju ljudima istog Boga za kojeg tvrde da ga vole i da mu služe. Optužujemo ove propovjednike u ime Gospoda Isusa jer tvrde da su dani čudesa prošlosti i da je vodeno krštenje u ime Isusa Krista neispravno. Zato što su zamijenili vjerovanja za riječ, optužuje im ih za drugo raspeće Isusa Krista. Imaju krv Isusa Krista na svojim rukama. Oni razapinju Krista javnosti time što oduzimaju ljudima ono što bi im trebali davati i mijenjaju za nešto drugo, sve zbog popularnosti i bonova za hranu. Ondje oni razapeše njega. Isus Krist je bio očitovanje Boga u obliku tijela da odrazi Božju riječ za to doba, da bi to doba vidjelo Božje obećanje. A Duh Sveti je isti danas. To je Božji duh na napisanoj riječi. Pokušava pronaći nekoga u kome bi prebivao da se može očitovati u ovom dobu da bi dokazao da je Isus Krist isti jučer, danas i zauvijek. Isus je rekao, tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim i veća će od njih činiti jer ja odlazim k Ocu svome. Ljudi ne shvaćaju da odbacivanjem bilo kojeg dijela riječi odbacuju Krista jer je on riječ. Toliko mnogo kršćana odabire krštenje s titulama Oca, Sina i Duha Svetog koje je uvela Katolička crkva, a odbacuju Petrovu zapovjed. Pokajte se i neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha i primit ćete dar Svetoga Duha. Kako može kršćanka ošišati kosu nakon što sazna da je apostol Pavao to osudio? Kako može kršćanka odjenuti hlače kad Biblija kaže da je Gospodu odvratno da žena odjeva odjeću koja pripada muškarcu? Ovo je samo nekoliko od mnogih stavki. Kad religiozni ljudi odbace dio riječi, imaju obličje pobožnosti, ali snage su se njezine odrekli. Stoga, rekao je Bill, optužujem ovu skupinu klera danas. Optužujem ovu generaciju u ime Isusa Krista pod autoritetom Božje riječi. Vi ga ponovno razapinjete. Uzdizanjem svojih vjerovanja razapinjete riječ da nema utjecaj koji bi trebala imati na ljude. Na kraju je predstavio isto rješenje koje je Petar dao tako davno. Bill je rekao, pozivam ovu generaciju da se pokaje i vrate k istini riječi. Vratite se vjeri naših očeva. Vratite se Duhu Svetom jer se Bog ne može promijeniti. Kad je on rekao, ova će znamenja pratiti one koji vjeruju, mora se držati toga cijelu vječnost. To je njegova riječ. Njegova završna molitva otkrila je praznu posudu. Nakon što se iscijedio pred ljudima, sad je bio umoran i slab pred Gospodom. Bože, molio se, neka bi mnogi ljudi pronašli put tvoje riječi, što je jedini put života. Oče, ti znaš da nisam ovo rekao da bi bio grub. Rekao sam to u ljubavi. Molim Bože da ovi ljudi to shvate i prihvate korekciju. Kad si ti visio na križu, molio si, Oče, oprosti im jer su slijepi i ne znaju što čine. Molim za te propovjednike danas koji ponovno razapinju riječ tako što uzimaju njihova vjerovanja i denominacijska učenja i mijenjaju te stvari za riječ života, a onda kritiziraju istinu koju ti potvrđuješ. Molim za te propovjednike njihove zajednice da ih ti ponovno pozoveš na svadbenu večeru, neka bi ovaj puta došli i ne nalazili izgovore. Molim se Bože da gdje god ove riječi padnu, prisutnima i onima koji čuju na kazeti, da Duh Sveti pozove svaku osobu koja je predodređena od postanka svijeta kad je njihovo ime stavljeno u knjigu života Jagenca. Neka bi čuli Božji glas kako danas govori, taj blagi, tihi glas u njihovim srcima koji kaže, to je put, njime idite. Daruj to, Oče, ja to molim u Isusovom imenu. 17. srpnja 1963. Bill je objasnio svoj motiv u službi koju je nazvao Pavao služanj Kristov. Kad je Pavao pisao Filemonu, koristio je tu frazu za pozdrav. Iako je Pavao bio u zatvoru kad je pisao to pismo, nije upućivao na svoju fizičku lokaciju. Mislio je da je sužan riječ Isusa Krista jer je Krist riječ. Ljubav je vezala Pavla za Isusa Krista, njegovog spasitelja, toliko duboka ljubav da je Pavao mogao raditi samo ono što mu je Isusov duh rekao da učini.
Isto se može reći za svakog čovjeka i ženu koji uistinu sretnu Gospoda Isusa. Sad kad je breme da propovjeda optužnicu bilo iza njega, Bill je uživao u ljetu. Zapravo razmišljao je o ostanku u Jeffersonville do kraja godine. Ovdje je imao crkvu koja je rado primala njegove službe, a u Tucsonu nije ni imao crkvu koju bi smatrao domaću. Otišao je u Tucson na zapovjed od Gospoda, ali možda je ispunio sve što je Gospod želio da tamo obavi. Možda bi trebao ostati u Jeffersonville gdje može slobodno propovijedati. Znao je da bi njegova supruga i djeca bili sretni ovdje gdje imaju mnogo prijatelja. Kad je ovo iznio mediji, ona je oprezno odgovorila. Bill, znam da te je Bog poslao u Arizonu, ali nije ti rekao da se vratiš, što me brine? Bill je rekao, prvenstveno sam razmišljao o tebi i djeci. Ja ću služiti Gospodu gdje god pošao. Nakon nekoliko minuta vidio je da ognjeni stup piše nešto po zidu njegovog dnevnog boravka. Dugo nakon što su goruća slova nestala, ostale su riječi upržene u njegovom sjećanju. Gospod je napisao, vrati se u Arizonu. Tijekom zadnjeg tjedna u lipnju planirao je dan za sastanke s 20 ljudi koji su tražili privatne razgovore. Ti ljudi nisu bili članovi njegove zajednice. To su bili stranci diljem zemlje. Prije početka prvog razgovora, proveo je sat vremena u molitvi za mudrost. Odgovorivši na njegovu molitvu, Duh Sveti je otvorio ulaz u bržu dimenziju i pokazao mu svako pitanje koje će mu biti postavljeno tog dana. Zapisao je svako pitanje i njegov odgovor na odvojeni list papira, a onda stavio bilježnicu po strani. Svakoj je osobi dodijeljeno pola sata. Kad bi isteklo to vrijeme, Bill bi otišao po bilježnicu, isparao list s vrha i pružio ga iznenađenoj osobi. Pitanje o kojem su razgovarali već je bilo zapisano, popraćeno Billovim odgovorom, što je potvrdilo da je odgovor došao od Boga. 28. srpnja 1963. iznio je svoje osobno remek djelo koje je nazvao Krist je tajna Božja otkrivena. To je bio vrhunac svega što ga je Bog naučio. Rekao je, ova služba objašnjava zašto sam rekao što sam rekao i učinio što sam učinio. Za tekst je pročitao o Kološanima 1 od 15-29 gdje govori o Kristu, koji je slika Boga nevidljivoga, jer je u njemu stvoreno sve. On je prije svega i sve se drži u njemu. On je i glava tijela crkve, on je početak, prvorođenac od mrtvih, da u svemu bude prvi, jer se svidjelo Ocu u njemu nastaniti svu puninu i po njemu pomiriti sa sobom sve, ostvarivši po njemu mir krvlju križa njegova. I vas koji ste nekoć zlim dijelima bili otuđeni i neprijatelji svojim mišljenjem, sada je izmirio, da vas privede pred sebe svete, bez mane i bez prigovorne, ako doista nastavite u vjeri utemeljeni i čvrsti, neodvojivi od nade Evanđelja, kojemu sam ja, Pavao, postao poslužitelj, za tijelo njegovo za crkvu, koje sam ja postao poslužitelj. Da ispunim riječ Božju, tajnu skrivenu od vjekova i od naraštaja, a sada očitovanu njegovim svetima, kojima je Bog htio obznaniti što je bogatstvo slave te tajne među poganima, to jest Kristu vama nada slave. Njega mi navješćujemo opominjući svakog čovjeka i poučavajući svakog čovjeka u svoj mudrosti kako bismo doveli svakog čovjeka do savršenstva u Kristu Isusu. Zato se i ja trudim, boreći se njegovom djelotvornošću koja u meni snažno djeluje. Bill je naučavao da prije nego su nastali atomi, Bog je osmislio plan da se izrazi kao Otac, Sin i Spasitelj čovječanstva, kao i Utješitelj, Iscijelitelj, Prijatelj, Dragi i konačno suprug svoje nevjesti. Umješao je ovaj plan u oblik tajne koju je postepeno otkrivao kroz doba ljudske povijesti. Cijela Biblija izražava Božju veliku svrhu da se otkrije u Kristu. Bill je rekao, on je glavna tema cijele Biblije. Ako čitate Bibliju i ne vidite Krista u svakom stihu, vratite se i pročitajte ponovno, jer ste nešto propustili. Biblija je Krist, on je riječ. Kad čitate u početku stvori Bog, tamo je Krist. Vidite, od prvog stiha do posljednjeg amen u otkrivenju, svaka riječ svjedoči o Isusu Kristu. Objasnio je kako su dijela svih starozavjetnih vjernika na neki način nagovjestila Krista. Naprimjer, kad je Mojsije se popeo na brdo Sine i primio 10 zapovjedi od Boga, to je pretkazalo Isusa kako propovjeda svoju propovjed na gori u Galileji i kaže, čuli ste da je rečeno starijima ne čini preljuba, ali ja vam kažem da je svaki koji s požudom pogleda ženu u svom srcu već učinio preljub s njom. Kad je Ivan krštavao Isusa u rijeci Jordan, taj čin je ispunio starozavjetni tip
kad je žrtveni ovan morao biti opran. Isus je rekao, istražujete pisma zato što mislite po njima imati život vječni, a upravo ona svjedoče za mene. Kad je Bog stvorio svemir, imao je trostruku svrhu u umu. Prvo, htio se otkriti ljudima kroz izražavanje svojih osobina. To nije mogao kao Jahve Bog koji obuhvaća sav prostor, vrijeme i vječnost. On je toliko dubok i tajanstven da ga nitko nikada ne bi mogao shvatiti. Kako bi mogli razumjeti biće koje je uvijek postojalo? Tako, on je izrazio svoje očinstvo tako što je postao sin čovječi. Zato je Isus nazivao sebe sinom čovječim. Bog je htio izjednačiti sebe s ljudskim bićima otkrivši sebe u Kristu. Drugo, Bog je želio živjeti u ljudima i tako imati prvenstvo u tijelu vjernika koje on naziva svojom nevjestom. Izvorno je ovo mogao učiniti u Adamu i Evi, ali ih je grijeh odvojio od njegove prisutnosti. Zašto Bog nije održao Adama i Evu čistima? Da jest, nikad ne bi mogao izraziti sve svoje osobine. On je bio sin, spasitelj, iscijelitelj, što je jedino mogao izraziti kroz Krista. Vidite, sve se završava u toj jednoj osobi, Isusu Kristu. Božja velika svrha uvijek je bila da se otkrije. Najprije u Kristu kao punina božanstva tjelesno, a onda u ljudima koji će prigrliti Kristovog svetog duha. Ti posebni ljudi stavit će Isusa Krista na prvo mjesto u svojim životima. Od početka Bog neumorno radi na ovom cilju, da on može biti proslavljen u ljudima koji će Isusu Kristu dati prvo mjesto, odnosno poziciju iznad i prije svih ostalih. Treće, Božja svrha je da obnovi svoje kraljevstvo ponovno u Edenski vrt kako bi njegovi ljudi mogli hodati s njim ponovno za večernjeg povjetarca kao što su Adam i Eva hodali prije pada. S tim ciljem Bog je izrazio sebe kroz doba kao Otac, Sin i Duh Sveti. Otac i Duh Sveti su isti duh, shvaćate li? Ne postoje tri Boga, postoji jedan Bog koji se izražava u tri funkcije. Bog je izrazio sebe u Isusu Kristu koji je bio Otac, Sin i Duh Sveti, punina božanstva tjelesno. Sada punina božanstva tjelesno prebiva u njegovoj crkvi i njegovoj nevjesti i ona mu daje prvo mjesto. Sve što je Bog bio, on je izlio u Krista i sve što Krist jest, on izljeva u svoju crkvu. Misli se na vjernike pojedince, ne na grupe. Sam Otac svjedoči da Isus Krist mora imati prvo mjesto. Kad su Petar, Jakov i Ivan otišli s Isusom na vrh planine, učenici su imali viziju Mojsija i Ilije gdje stoje s Gospodom. Mojsije je predstavljao zakon, a Ilija je predstavljao proroke. Onda su Mojsije i Ilija iščezli i ostavili Isusa Krista da sam svijetli. Glas je progovorio iz oblaka i rekao, ovo je moj ljubljeni sin, njega slušajte. Isus Krist je Bog potpuno očitovan. Sjećate li se kad je Petar primio svoje veliko otkrivenje? Rekao je, ti si Krist, sin Boga živoga. Isus je odgovorio, blago tebi Šimune, jer to nisi dobio od nekog čovjeka, već ti je moj Otac na nebu otkrio. Ja ću sagraditi svoju crkvu na toj stijeni, otkrivenju tko sam ja, i vrata pakla neće je nadvladati. Zapazite da je Isus rekao, Šimune, blago tebi. Otkrivenje dolazi svakom vjerniku pojedinačno, nikad grupi. Kristovo sjedinjenje je s pojedincem, s čovjekom ili ženom toliko predanim Božjoj volji da se riječ očituje u toj osobi. Cijeli pakao je protiv ovog učenja, ali to je istina. Što je nanovo rođenje? To je vaše otkrivenje da Isus jest Krist. Nanovo ste rođeni kada Isus Krist koji je riječ osobno otkrije sebe vama. Kristovo tijelo ima mnogo udova gdje je svaka osoba pojedinačno vođena Božjim duhom, a ipak svi hode u korak s njegovom riječi. Kako osoba postaje dio ovog velikog plana? Da u jednom smo duhu svi mi u jedno tijelo kršteni, bilo Židovi ili Grci, bilo robovi ili slobodnjaci, i svim smo u jednom duhu napojeni. Pošto je Isus Krist glava tijela, što je njegova crkva, njegova nevjesta, onda ovo tijelo nevjeste mora slijediti glavu, jer je crkva dio njegovog uskrsnuća i dio službe. Upravo kao što je Bog otkrio sebe kroz Isusa Krista i podigao ga po riječi, tako on otkriva sebe svojoj crkvi i podiže nju po istoj riječi. Nevjesta je dio njegove trostruke službe. Stoga tijelo ne može prepoznati bilo koje drugo vodstvo osim riječi, jer su tijelo i glava povezani. Isus Krist je bio u prorocima, on je bio u psalmima, on je bio u povijesti, on je sada ovdje i bit će u budućim događajima, što ga čini istim jučer, danas i zauvijek. Ako je on glavna tema u Bibliji, a ako je Biblija u nama, onda bi on trebao biti glavna tema svega što mislimo, govorimo i činimo. Krist bi trebao biti glavna tema naših života.
Na kraju ove propovjedi od 4 sata Bill je rekao: "Nemojte zaboraviti da vam je Bog zapovjedio dječice da volite jedni druge. Volite sve, bilo da su u pravu ili krivu, sveti ili grešnici. Ako je čovjek u krivu, volite ga svejedno. Nemojte sudjelovati u njegovim grijesima, ali u blagosti, ne s gorčinom i kritički, u blagosti mu recite o nadi života koja je u vama kroz Isusa Krista, koji vam je otkriven po Duhu Svetom. Ako vam je teško voljeti ga, onda se molite Bogu da vam pomogne, jer je Bog volio grešnika." Tad je Bill poveo zajednicu da zapjevaju: "Ponesi ime Isusa sobom." Na kraju prvog pripjeva rekao je: "Iznijeću vam malu tajnu." Na kraju drugog pripjeva rekao je: "Sve je očitovano u Kristu. Bog, Biblija, crkva i sve ostalo što je vrijedno očitovano je u Kristu." Na kraju trećeg pripjeva rekao je: "Ako se okrenete i pogledate na sat, točno su 2 sata. Kraj drugog poteza. Treći potez je na dohvat ruke." Sljedećeg dana, u ponedjeljak 29. srpnja 1963. William Branham se odvezao u Chicago, gdje je propovjedao 7 puta od 31. srpnja do 4. kolovoza. Iako su ti sastanci bili evanđelističke prirode upotpunjeni redovima za molitvu i nadprirodnim pronicanjem, njegove službe i dalje su sadržavale sugestije i aluzije na stvari koje je naučio za vrijeme otvaranja 7 pečata. Nije mogao potisnuti niti zaobići utjecaj koji je tih 7 nadprirodnih otkrivenja imalo na njegov život. Tijekom ostatka ljeta još je 5 izvanrednih službi grmjelo s propovjedaonice Branhamovog šatora: "Vrijeme ujedinjenja i znak", "Kako mogu pobijediti", "Savršena vjera", "Znak" i "Očajanje". U savršenoj vjeri vratio se na svoju poznatu temu iz Marka 11.23, gdje Isus kaže: "Tko god rekne ovoj gori, pomakni se i baci u more, i ne posumnja u svom srcu, nego vjeruje da će se zbiti to što kaže, bit će mu što god rekne." Od otvaranja 7 pečata, ovaj je stih dobio još veći značaj u njegovim mislima. U nedjelju ujutro, 1. rujna 1963. propovjedao je Znak u Jeffersonville. Bill je čitao iz 12. poglavlja Izlaska, gdje Biblija govori o tome kako su Izraelci konačno izbjegli iz ropstva u Egiptu. Mojsije je rekao svim obiteljima da ubiju janje i krvlju tog janjeta namažu dovratnike svojih kuća. Mojsije je rekao da će anđeo zatornik proći kroz zemlju te noći i ubiti svakog prvorođenog sina u Egiptu, uključujući svakog prvorođenog sina Izraelaca. Jedino sigurno mjesto bit će u kući koja ima krv janjeta na dovratnicima. Ta krv, rekao je Bog, bit će znak. I kad vidi krv, anđeo zatornik zaobići će sve u toj kući. Riječnik definira znak kao nešto što služi kao oznaka, potvrda ili izraz nečeg drugog, obilježje. U Egiptu te noći janje je umrlo u zamjenu za smrt prvorođenih Izraelaca. Krv na dovratnicima bila je znak koji je pokazivao da oni unutar kuće vjeruju Bogu, a svojom vjerom bili su spašeni. Bili su poistovjećeni s krvlju tog janjeta. Događaj te noći u Egiptu nagovijestili su životinske žrtve koje su se najprije vršile u šatoru u pustinji, a kasnije u hramu u Jeruzalemu. Te životinske žrtve izmirivale su grijehe onih ljudi koji su vjerovali u Jahvu Boga, ali u svakom slučaju život životinje nije se mogao vratiti u vjernika. Napustili su obred s istom prirodom s kojom su došli. Još onda kemija krvi stajala je kao znak da su grijesi štovatelja oprošteni. Kad je Isus Krist, jaganjac Boži, žrtvovan rimskim raspećem oko 30. nakon Krista, kemija njegove krvi pala je na zemlju, ali duh život koji je pulsirao u njegovoj duši vratio se na vjernike na dan pedesetnice. Znak za vjernika danas je krštenje Duhom Svetim. To je doslovan život Isusa Krista koji se vraća na vjernika. Njegova prisutnost u životu osobe pokazuje da je Kristova žrtvena krv primijenjena po vjeri i da je ta vjera prihvaćena od Boga. To mijenja prirodu štovatelja i čini vjernika novim stvorenjem. Znak je vječni život, jer je to sam Božji život stavljen u ljudsko biće. Bill je rekao: "Potpuna poslušnost cijeloj riječi Božoj dat će vam pravo na znak. Prvo pokajte se i krstite u ime Gospoda Isusa Krista, a onda krenite odatle. Potpuna poslušnost riječi koja je Krist uvodi vas u Krista." Dok je uspoređivao biblijsku lekciju s današnjim danom, Bill je naglasio da svatko treba doći pod znak. Krštenje Duhom Svetim nije dobrovoljno. Ono je neophodno. To je vječni život, jer je to Božji vlastiti život koji ulazi u vjernika. Mnogi ljudi zamišljaju Boga kao nekog starog djeda koji mazi svoju unučad. To je pogrešno razmišljanje.
Bog nema unučad. On je otac i on ima sinove i kćeri. Da biste postali Božje dijete, morate se nanovo roditi. Ne možete živjeti u nevjeri i očekivati da Božja dobrota previdi vaše grijehe i svejedno vas uzme u nebo. Morate vjerovati Božju riječ ili ćete izginuti. Zapravo, mogli biste biti jako dobra osoba, redovno odlaziti u crkvu, pjevati u zboru, govoriti u jezicima i čak i propovijedati evanđelje, ali ako znak nije prikazan u vašem životu, izginut ćete. Božji gnjev je okrutan i njegov sud je vječan. Jedina sigurnost je ispod znaka. U 1. Korinčanima 12.13 Pavao nam kaže kako možemo postati dio Kristovog tijela. U jednom smo duhu svi mi u jedno tijelo kršteni. To je poruka. Dođite u Krista. Kad uistinu vjerujete Božju riječ, znak će biti stavljen na vaš život. Na početku večernje službe Billy rekao: poruka ovog jutra bila je najvažnija poruka u cijeloj mojoj službi. Nadam se da ste razumjeli značenje znaka. Znak je potvrda da je krv stavljena. Bog je zahtjevao žrtvu i Isus je platio cijenu prolivši svoju vlastitu krv. Iz njegovog života došao je Duh Sveti. Kad se krv stavi na vas, Duh Sveti je znak da je vaša cijena plaćena. Bog vas je primio. Znak je vi i Krist kao osobe zajedno. Njegov život u vama djeluje kroz vas svojim svetim duhom. To je za bogate, siromašne, tko god prihvati. Onda je Bill uputio pitanje svakom pojedincu. Kako da znam za zasigurno imam znak? Naglasio je da nema posebnog dokaza. Govorenje u jezicima je dar Duha Svetog, a ne dokaz da se on nastanio. Đavao i njegovi zlodusi mogu oponašati darove. Ali ako osoba slijedi upute koje je Petar dao u dijelima 2, pokajte se i onda krstite u ime Isusa Krista, i ako ta osoba zatraži znak od Boga, Bog je dužan prema svojoj riječi ispuniti tu molbu. Bill je poticao sve da se preispitaju. Pogledajte koje su bile vaše želje prije krštenja, a koje su vaše želje nakon. To će vam reći imate li ga ili ne. Zasigurno, znak će proizvesti u vama rodove duha, ljubav, radost, mir, strpljivost, ljubaznost, dobrotu, vjeru, kroskost i suzdržljivost. Bez iznimke, znak će vas voditi u poruku od Boga za vaše vrijeme. Bill je objasnio da se poruka za ovo vrijeme nalazi u otvaranju tih tajni zapečaćenih sa 7 pečata, čega je Isus Krist sam znak, krunično otkrivenje svega toga. U nedjelju navečer Bill je propovijedao na temu očajanje. U ovoj službi pokazao je kako očajanje jedne osobe može dovesti Boga na scenu za tog pojedinca. Demonstrirao je taj princip kroz primjere iz pisma i prepričavanjem događaja kojima je svjedočio u svojoj vlastitoj službi. U 2. Kraljevima 4 uzeo je lekciju iz priče o šunamki, čije je jedino dijete umrlo od sunčanice. U očajanju je otišla k proroku Elizeju i zbog njezinog očajanja Bog je oživio njezinog sina. Kroz ovu cijelu službu Billova tema i dalje je bila znak. Ukazivao je na očajničku potrebu koju svaki čovjek i žena imaju da se znak stavi na njegov ili na njezin život. Bill je rekao: ne možete biti očajni dok vam Bog ne progovori. O crkvo, ustanite i potresite se. Probudite svoju savjest. Probudite se u ovom času. Moramo biti očajni ili izginuti. Dolazi nešto od Gospoda. Znam da je to ovako, govori Gospod. Nešto dolazi i bolje da postanemo očajni. Za svakog od nas to je nešto što će učiniti razliku između života i smrti. Sljedećeg jutra William Braham je odvezao svoju obitelj na zapad. Napustili su spanu vrućinu ljeta u Indijani i uputili se prema sušnoj vrućini jeseni u Arizoni. Ali on je nastavio naglašavati svoju poruku znaka na raznim službama sljedećih 6 mjeseci, a nastavio ga je spominjati tijekom ostatka svog života. Uistinu je to bio vrhunac njegove evanđelističke službe, jer je ta služba objasnila kako primiti krštenje Duhom Svetim i zašto je to važno. U konačnici ništa drugo nije važno pojedincu osim da ima stavljen znak. Prije kraja 1963. Bill je otputovao Shreveport u Luizijani ponovno propovijedati u Life Tabernacle. Na molbu Jack Moora Bill je zgurao 8 službi i vjenčanja u 5 dana, između srijede 27. studenog i nedjelje 1. prosinca. Tijekom ovog tjedna ponovno je govorio na temu znak. Ta tema toliko mu je gorila u srcu da je žarko želio da je ljudi razumiju. Moraju imati znak. U subotu navečer planirao je brzi red za molitvu gdje bi ljudi prolazili između 2 reda propovjednika koji bi se molili za njih dok bi prolazili. Da bi pripremio vjeru ljudi za ovo, Bill je propovijedao službu koju je nazvao Idi probudi Isusa.
Uzeo je tekst iz Marka 4.35-41 koji govori o izletu lađom preko Galilejskog mora na kojeg su pošli Isus i njegovi učenici. Isus je zaspao na krmi. Dok je on spavao, nastala je oluja koja je prijetila da će preokrenuti brod. Učenici su probudili Isusa i tražili da im pomogne. Isus je zaustavio oluju u jednom zapovjedi, a onda ukorio svoje učenike zbog nedostatka vjere. Pokazavši auditoriju da je Isus tamo, Bil je rekao: "Dotaknite ga svojom vjerom i promatrajte kako se događaju čudesa." Kako bi to dokazao, Bil je namjeravao koristiti pronicanje koje mu je Bog dao da demonstrira prisutnost Isusa Krista. Od stotina ljudi koji su sjedili u Life Tabernacle po imenu je znao samo 20 ljudi. Sve ih je prozvao po prezimenu: Blair, Dach, Evans, Fritzinger, Maguire, Moore, Sotman, Statsklev i Wood. I zamolio te prijatelje i poznanike da se ne mole za sebe, već da se radije mole da Bog progovori onim ljudima koje Bil nije poznavao. Kad se pojavio anđeo gospodnji, Bil je rekao: "On je ovdje s nama, vidim da se podiže. Preko u zid meni s lijeve strane sjedi čovjek koji se moli za svoja pluća. Imao je nekoliko operacija na plućima koje nisu riješile problem. On se moli za to. Vjerujete li, gospodine? Zovete se gospodin Buffer. Isus će vas iscijeliti ako budete vjerovali. Nikad prije nisam vidio čovjeka. Ustanite ako je sve to istina." Sjedi čovjek srednjih godina s naočalama je ustao. Za to vrijeme Bil je pratio kretanje anđela. Gledao ga je kako se kreće prema kraju zgrade. Kad je stao, Bil je rekao: "Tamo u pozadini sjedi gospođa. Ona se moli za svog supruga. On je alkoholičar. Vidim ga kako te tura. Ona se moli za njegovo oslobođenje. Zove se gospođa Morgan. Podignite ruku." Podigla je. "Ja sam je stranac, ali to je istina. Recite mi, što je ona dotakla?" Svjetlo koje je bio vidljiv odraz anđela, to se svjetlo kretalo iznad auditorija i onda stalo iznad žene koja je sjedila u prednjim redovima. Bil je rekao: "Ovdje je gospođa ispred mene koja je bolesnija nego što misli. Pati od hemoroida koji postaju maligni. Gospođo Anderson, ako vjerujete svim svojim srcem, Isus Krist će vas iscijeliti." "Vidim čovjeka koji sjedi ovdje koji je imao malih problema u svom životu. Kad je bio mlađi, imao je zaušnjake koji su mu oštetili srce. Sva djeca su mu dječaci. On sad želi djevojčicu. Čovjek je propovjednik. Poštovani gospodine Bird, je li to istina, nije li? Bog vam daje vašu molbu, gospodine." U nastavku je razgovarao sa ženom koja je sjedila u prvom redu. "Izgubili ste osjet mirisa, niste li, gospođo?" Odgovorila je da jest. Nastavio je: "Vi ste žena propovjednika. Molite se za svoja dva sina. Zovete se sestra Legs." "Tako je," odgovorila je gospođa Legs. Bil je rekao auditoriju: "Nikad je prije nisam vidio u svom životu. Vjerujete li sada da je njegova prisutnost ovdje? Ne kaže li Hebrejima 4.12 da riječ Božja rasuđuje misli nakane srca? Isus je u lađi. On je upravo ovdje. Njegova riječ čini upravo ono što je on rekao da će činiti. Uzima tajne srca i obznanjuje ih. Isus Krist je isti jučer, danas i zauvijek."